Non lo vedrai. E ci sto. Ma posso andare a sentire se ora mi sono faccio il problema. Vama kao čovjeku, vašim suradnicima i normalno Republici Hrvatskoj koju predstavljamo. Općina Busovača, ja ću to vrlo kratko. Predsjednica vijeća i ja smo zamislili da vas ukratko informišemo i onda da ostavimo malo više prostora vama da nas pitate ono zašto ste zainteresirani, šta je to važno, kako vam mi vas stojimo na razgovaranju. Kad je u pitanju općina Busovača, ja ću vam samo reći telegrafski ukratko. Mi smo tu gdje jesmo, što se tiče geografskog položaja u samoj Bosni i Hercegovini, znate ono, kad povlače dijagonale, mi smo u centru Bosni i Hercegovini. Odavde smo do Sarajeva nekih 60 km, do centra našeg kantona u Travi 30 km, do Zedovog kantona, do Zenice 20 km, i tako dalje, znači tu smo negdje. Općina Busovača ima 156 kvadratnih km, znači relativno mala općina, a imamo 18.500 stanovnika. Mi smo po popisu iz 1991. godine imali 18.688, a sad u popisu imamo 18.488. Znači, za otprilike nekih 200 stanovnika manje. Što znači, tu smo. Nacionalna struktura po popisu iz 1991. godine je bila najveći, najbrojniji narod je bio hrvatski narod sa 48,1%, 46,9% je bilo Bošnjaka, 3,6% Srba i 3,4% ostalih. Sad kako će biti, ne znam, ali uglavnom od prilike u procenu kluba i tu će tu nekako biti. Znači, to je ukratko od prilike onama kad je u pitanju. Kad je u pitanju općinska administracija, ono što mi radimo, lično mogu reći da sam relativno zadovoljan. Između ostalog, vrlo često pričam sa ljudima koji usluge općinske administracije traže i na drugim mjestima i drugi dolaze nama pa kažu ima je takvika nekih utisaka da smo kao su sretljivi, dobri i tako dalje. Međutim, mi imamo jedan hronični problem, kako bi rekao, a to je naše financijsko stanje je vrlo teško, vrlo nužno i tako dalje. Vi, kad, izvinjavam se, ćete se njim ono što je za vas radno, pa onda evo, za obje poslije, ako treba izjave, da li možda zbog znate malo zbog. Hvala načelniče. Evo ja ću na početku u ime svih vijećnika općine Busovača u svoje osobno ime pozdraviti ovu visoku delegaciju, zahvaliti se na dolasku i posjeti općini Busovača. I ovo je sigurno veliki dan za Busovaču, jer nije tako česta posjeta veleposlanika drugih država. Ako ovome dodamo i ulazak Hrvatske u Europsku uniju, onda možemo reći da je ovo u stvari prva posjeta veleposlanika Europske unije Busovač. I evo, stoga vam još jednom posebno zahvaljujemo. Imam jedno pitanje. Zbog, pričajam se, jer ja mogu da biti tako kao. Kako god daš ovo? Pošteno. Pa ja se ne tražim puno za početku. Ispričavam se. Tako bi svako poslijekao. Evo vidite, ja sam na kraju htjela da se pohvalim gostoprimstvom Busovače, jer sam sama osjetila to gostoprimstvo. Međutim, evo, ovo je sad, ovo je druga. Zavaj nastavne, sad ovo je, da ću slušati. Dobro. Evo, ono što želim da istaknem, znači pomoć Republike Hrvatske Bosni i Hercegovini, odnosno Busovači. Svi znamo da je Republika Hrvatska najveći pojedinačni donator Bosni i Hercegovini i u tim donacijama i Busovača je dobila svoje mjesto. Ono što jako cijenimo, znači to je onaj vaš težak put, dugogodišnji put koji ste prolazili prema Europskoj uniji, koji je bio težak za vas kao državu, za vas sve vjerovatno pojedinačno
I na tom putu, kada ste i sami prolazili kroz velika iskušenja i kroz velike krize u vrijeme donošenja vaših teških odluka, vi ste, niste zaboravili na druge, iskazali ste solidarnost, posebno prema Bosni i Hercegovini. Evo, to je ono što ja ovdje pred svima želim posebno da istaknem. Znači, vašu pomoć u najtežim vremenima, pomoć Bosni i Hercegovini, odnosno Busovači. Ja sam malo sumirala podatke recimo od 2005. godine. Pomoć Vlade Republike Hrvatske dobile su naše institucije, pa evo ja ću se malo i podsjetiti. Hrvatsko kulturno društvo Napredak kao najveći korisnik ovih donacija Vlade Republike Hrvatske za izgradnju Hrvatskog doma koji ćete posjetiti i za druge aktivnosti Hrvatskog kulturnog društva. Dalje, korisnici su bile osnovna i srednja škola te dom zdravlja za razne rekonstrukcije i popravke. Bila je gradska knjižnica i donacije su bile i pomoć u knjižnom fondu. Dalje, općina Busovača za projektnu dokumentaciju za izgradnju sportske dvorane. I ovdje evo, imamo upravo sliku, znači kako ta sportska dvorana, znači upravo projektnu dokumentaciju je financirala Vlada Republike Hrvatske. Projektna dokumentacija na izvedbenom nivou. Dalje, korisnici donacija su bili i dječji vrtić i župni ured. To je zasigurno brojka koja nama daje do znanja da ipak nismo zaboravljeni od naših, znači, susjeda, sunarodnjaka iz nama, evo, jako cijenjene susjedne Republike Hrvatske. Načelnik je donekle, znači, iznio osnovne stvari o proračunu. Ja bih malo više bazirala na socioekonomsku kartu Busovača. Evo, pretpostavimo da od vas da prvi put čujete za Busovaču, pa evo, ja ću opet biti kratka. Znači, nositelji razvitka prije rata su bili tvornica Medijapan Ploča sa oko 300 uposlenih, Vatrostalna Busovača sa oko 200 uposlenih, Ciglana sa oko 150 uposlenih, Tisovac, veliko trgovačko poduzeće za naše uvjete, više od 100 uposlenih. Dalje, jako veliki broj naših sugrađana je radilo u Željezari Zrenjanin. Sve ove firme su privatizirane, od njih je još jedino, da kažem, živa, najstarija Ciglana, ali uz velike financijske probleme. Sve druge su ili u stečaju, pred stečajem i fazi mirovanja. U novim ovim tržnim uvjetima iznikle su neke nove firme, pa ću ja napomenuti nekoliko imena. Znači, uglavnom su firme iz drvne industrije, tu su Tamex, europska firma koja ima više od 300 uposlenih. Dalje, iz te branše su i firme Paleta Plus i Grand, kao i firma EZ, znači Kačuni, to je ovdje Busovača, koja se bavi proizvodnjom sredstava za čišćenje i PVC ambalaže. Evo, to su firme koje su, znači, prisutne i koje nose epitet europskih firmi. U Busovači, znači, još postoje Šumsko gospodarsko društvo, postoje dvije banke, dva javna poduzeća, dvije srednje škole, tri osnovne škole, dječji vrtić, glazbena škola, dva kulturna društva, znači Napredak i Preporod, vjerske potrebe ljudi zadovoljavaju u crkvama, ovdje Svetog Ante, u pravoslavnoj crkvi, u nekoliko džamija. Imamo 17 sportskih klubova i udruženja iz oblasti sporta, a također veliki broj udruženja građana iz drugih oblasti. Neki od njih su već također bili korisnici pomoći Vlade Republike Hrvatske. Ono što je karakteristično, znači da se u posljednje vrijeme stanovništvo okreće poljoprivrednoj proizvodnji. O zemljopisnim svojim specifičnostima govorio je načelnik, ja ću da istaknem, znači, pored evo svega ovoga što imamo. Najveći problem, kao i u većini BiH, Hrvatske i svim zemljama, je neuposlenost. U Busovači ona ima prema zavodu, prema podacima službe za zapošljavanje, stopa neuposlenosti je 54%.
znači 2700 uposlenih naspram 3200 neuposlenih. To je podatak koji svakako zabrinjava. I drugi gorući problem je odlazak mladih školovanih kadrova, mladih obitelji izvan granica BiH, znači to je Hrvatska, ali evo u posljednje vrijeme i u druge europske zemlje. Tako da Busovača kao strateški cilj u svojoj strategiji razvitka koju je donijela još 2011. godine za period, za petogodišnji period, znači kao strateški cilj broj 1 je usvojila i postavila smanjenje stope neuposlenosti. Svi znamo kako je te, znači niko nema čarobni štapić. Općina, znači u kojem pravcu može da djeluje, može da djeluje u smislu stvaranja pozitivnog poslovnog ozračja za otvaranje novih radnih mjesta i za investicije. Evo, nadam se da nije ironično ovim stvarima ili možda iluzija govoriti o ovim stvarima kad, evo, 3-4 dana nakon ovih nemilih prosvjeda koji nas se događaju, evo, prosvjedi se još uvijek, znači i danas najavljuju i u susjednim gradovima, pa evo izgleda i u Busovači. Ali evo, nadamo se, znamo da je kapital jako plašljiv, ali nadamo se da neće previše zastrašiti evo, sve nas i da moramo ići u pravcu, evo, ovom koje nam diktira tržište. Što se tiče hrvatskog kapitala opet u određenim firmama, evo, načelnik je rekao, znači, hrvatski kapital je praktično učestvovao u privatizaciji dvije naše firme, u stvari vatrostalne, ali su dvije firme iz Hrvatske. Također, evo, imamo, moramo reći, i neuspio pokušaj, istina, preko jedne bosansko-hercegovačke firme, ali gdje je 50% vlasnik građanin Republike Hrvatske. Evo, već dvije godine imamo taj problem. Kamenolom. Jeste. Pa, evo, načelniče, hoćete da vi... Ja sutra nam razgovori sa ministrom oko toga gdje bi... Da. Evo, ja sam pri kraju, znači, evo, ja sam, znači, s pravom i ovo pitanje naravno kao otvoreno. Jedno od otvorenih pitanja je i oni potpisani ugovori Vlade Republike Hrvatske o financiranju, odnosno o pomoći u građevinskom materijalu za 28 mladih obitelji. To je već, dakle, ugovor pomoćnice načelnika Željka. 2009. poznat problem plaćanja PDV-a. Evo, a to je riješeno? Evo, to je riješeno. Znači, možemo računati da, znači, da ovaj dio ide u realizaciju. Dakle, financijsku potporu naših kulturnih, obrazovnih institucija Busovača i dalje očekuje od Vlade Republike Hrvatske. Evo, rekli smo o ovom projektu koji imamo za dvoranu, za ovu sportsku dvoranu u Busovači. Danas ćete imati prigodu da nam, evo, da se upoznate sa projektom koji ima naša udruga Dar srca. O tome ćemo, znači, nakon ove posjete će nas upoznati gospođa Ružica. Ono također o čemu, evo, što želim da otvorim jeste to da je općina Busovača jako zainteresirana za direktno povezivanje sa nekom od općina gradova Republike. Nije bilo potrebe za ovim i sad iskren da budem ne vidim neko zlokretno rješenje. Ali ja ću vam ukratko reći. Kamenolom, da. Ja lično sam za kamenolom. Jer tamo će se nešto dešavati, tamo će se nešto raditi, tamo će biti upošljavanja, imamo mi neku koncesiju, to je prihod u budžet i tako dalje. Međutim, ne po svaku cijenu. Cijena ovdje prije svega podrazumijeva mišljenje građana koji tamo žive. Ništa drugo. Problem je ne politički, nisto jedna stranka, znači tamo žive ljudi iz različitih
različitih stranaka, iz različitih vjera, iz različitih nacija i tako dalje. Znači, ne može se reći Bošnjaci ili Hrvati ne daju jedni drugi med, ne. Znači, nema ni vjerski, ni kulturni, ni politički, ni ne znam koji drugi je biti. Nego upravo, znači, radi se o tome da tamo žive ljudi koji smatraju da će biti ugroženi, što to rekam. Ja ću vam reći iskreno. Taj problem se uglavnom svodi na problem pravi općina. I vjerujte mi, meni je kamenoloma dobro da tako kažem. A znate zbog čega? Okarakterisali su me glavnim krivicima. A vidite za ko? Svi. A znate ko su to svi? Prije svega ovi što su zainteresirani za kamenoloma. I ja u principu to jesam. A znate što jesam? Jesam zato što govorim iskreno i što ljudima želim ukazati na neke stvari, da nam se ne desi neke stvari i dok sam ja ovdje, ovoj kući se neke stvari neće moći desiti. A zbog čega? Imali smo slučaj da ljudi imaju koncesiju i da imaju građevinsku dozvolu i da počnu nešto raditi, znači kompletnu papirologiju i dođu na lice mjesta i izađu mještani i ne daju. I šta se onda desi? Mještani ne daju u našoj susjednoj općini, imamo takav slučaj. I ko će sad, ljudi su angažirali kreditna sredstva, ko će sad i kredite i izgubljenu dobit i sve ostalo i tako ne. Ja ne želim držati papire u latici, i sve se odvija i dođem u tu fazu i kažem... Sada mi neste po zakonu, znači, taj dokument mora također reći vam, biti... Reći vam, doći do toga. Kako se to zove odobrenje građana? Kako se to zove? Građevinski, pazite, da bi neko nešto počeo raditi, mora jedna građevinsku dozvolu. Ne, to u ima. U konkret, ma nema, u to je to. A ne, su rekli da... Vidite, pa želim vam to reći. Oni nemaju ni ulaznicu, koja se zove urbanistička. Znate šta je urbanistička? Urbanistička je jedan papir gdje piše šta trebaju imati. Oni nemaju ni urbanističku, jer da bi imao čovjek urbanističku, treba uzeti ovaj papir, napisati, donijeti zahtjev. Oni nemaju ni tog zahtjeva, jer nisu čak niti uvjeti ispuniti. A kažu vama, meni ili bilo kome drugom da imaju sve. U stvari, oni još nemaju ni urbanističke. I to sve daje kantor. Uslov, kantor, uslov jedini od općine koji se traži je da mještani kažu da. I sve dok mještani nisu za to, ja da načinu općinu nemam pravo da bilo što drugo kažem. Ovako, ako, recimo, ajmo probati ovako razgovarati, ako oni ishoduju te dozvole na razini kantona, onda mogu doći s vama i razgovarati s građanima. Nimo što sam kakvim ja sam odmah za. Odmah sam za. Vidite dalje, znači odmah za, imamo mi, ja volim to. Tamo bi bila, bio bi kamenolom, bila bi detonara, bila bi asfaltna baza, bilo bi to, ja bi to volio. S druge strane, ponavljam, s druge strane, oni traže okolišnu dozvolu i imaju je. To je preduslov za urbanističku. I imaju okolišnu dozvolu. I tamo dole piše da mještani imaju pravo i hoće da se žali ili neće da se žali. Ja kad dobijem taj papir, ja njih predstavljam. Ja njima kažem, gospodo, dobili smo papir gdje pišemo što se žali, kajmo da kažem, mi ćemo se žali. Napišite mi da ćemo se žali. Ili mi se nećemo žaliti, nećete se žaliti, opet mi to pismeno napišite, ne sutra mi to nismo rekli tako da. I ja od njih kad dobijem papir, znači ja sam taj koji predstavljam, imali smo tri sastanka javne rasprave u sali ispod nas dole. Znate kakav je rezultat bio? Ko je bio na tim sastancima? Predstavnik izvođača? Predstavnik izvođača, predstavnici mještana, predstavnici ministarstva, kantonalnog, federalnog i tako dalje. Međutim, želim reći, bili smo na sastanku predsjednica i ja sa otprilike ovom ekipom i kod premijera kantona. I kako je to završilo? Kad nam je premijer rekao ovako fino, mi jesmo lokalna zajednica, imaju isti slučaj u travnju. Kad je općinsko vijeće donijelo odluku, ali je sud presudio u korist lokalne zajednice mikrolokacijski gledano, to je smještana koji tamo žive. I sve da ti ljudi kažu, mi nismo zato da oni ne promijenu mišljenje, ja sam dužan da radim politiku. To je moj posao. Dobro, gospodin Našinić, da je malo, ja apsolutno prihvaćam, sve što se radi mora biti u duhu i tog zakona. Šta je sad, recimo, da idemo redom, šta sad treba napraviti da se poštuje procedura i da neko ili formalno pravno odobri ili ne odobri? Šta je sljedeći korak po vama? Šta predlažete, šta treba napraviti? Sljedeći korak je trebaju razgovarati s mještanima i da im daju pozitivno svjetlo da kažu da, nema problema. To... I nek odmah idu dalje, nema nikog. Dobro, reste, je li to taj dio gdje bi trebao biti taj kamenom? Je li to organizirano neka mjesna zajednica? Ili... Tako je. Jel možete vi nam organizirati takav jedan sastanak s predstavnicima firme, mjesne zajednice, vi recimo da se netko iz ambasade pojavi? Je li to moguće?
U budućem tamo negdje. Vrlo rado ću vam to, ali organizator toga treba biti kantonalno ministarstvo, jer oni su formalno davali koncesije. A ja ću biti prisutan i manj. Ok, sve jasno. Prihvaćam. Ok. Znači, to je suština. Želim vam reći još nešto. Lažu vas, isto što su imene vaga. I lažu sve. Znate zbog čega? Okolišna dozvola je data. A znate na osnovu čega? Data na osnovu 54 lažno potpisana čovjeka koji su za kamenolom. 287 potpisanih mještana, tamo ima ime, prezime, matični broj, potpis, tako dalje. Zaglavlje, mjesne zajednice i pečat mjesne zajednice. I odjednom se pojavljuje spisak od 54 čovjeka, na tom spisku je i moj pomoćnik koji živi tu, njegov otac koji žive dalje. I federalno ministarstvo je na osnovu tog lažnog spiska koji smo mi mogli ovdje na cesti pečetani potpisa dao, koji smo dozvali. I sad to je najveći problem. Nas niko ne pita, vidi šta ste nam spremni raditi, tako dalje. Ali, nikad problem nije, mi smo spremni zakazati sastanke. I u principu, ponavljam, mi smo da se nešto rada. Ne, gledajte, dobro, kasnije ću već, ja slušam dalje. Evo, to je kad malo. Idemo dalje, to je drugo dvije stvari, još je gospođa Ružica Štrilićom i kasnije ovaj dio. Kako god, možemo i kasnije. Kako god vi hoćete, morate samo da računa da ja negdje oko 12 moram učiniti. Oko 12 već moramo ići nazad, tako da vodite računa vremena. Ja bi samo još, kad sam već tu, gospođa Ružica, ali Ružica ima zaista dobro, odličnu, fantastičnu ideju. Ja sam inače zbog te ideje došao, ali to je bio povod da se danas okupimo. Međutim, ja vam želim reći još nešto. Kad je u pitanju neka privredna saradnja i tako dalje, mi imamo na području naše općine tri kasarne vojarne, kako govorite, tako dalje. I one su proglašene zvanično neperspektivnim. Šta to znači? Da će biti dodijeljene entitetima, u ovom slučaju federaciji, kandidorima, srednjebosanskom i na kraju općini Busovac, to je tako. Mi smo spremni, takav ambijent, tako smo prije razgovarali, to ustupiti pod uslovima za Marko, pod navodnim znacima. Samo da se tamo nešto radi, ali da neko bude ozbiljan. Evo, oko te gospodarske suradnje, to ćemo reći, već znači ja tu predložim. Želim reći još nešto, kad je jedna od tih, jedan od tih objekata u pitanju, ima nekih 10-15 duluma zemlje, po mojoj osobnoj procjeni, i tamo ima jedan objekat koji je napravljen poslije rata, znači poslije 95. godine, i gdje je bila smještena vojska. Tamo ima 3 kvadrata, oni su tamo živili, tamo, ne znam ja, imaju i kuhinje, i mokri čvorovi, i sadržaj, njeni moravci, i tako dalje. Znači, to bi se moglo iskoristiti za neke potrebe, ali ovo što gospođa Ružica govori, mi smo prioritetno za ovo. Ali ako bi eventualno došlo u pitanju, mi bi bili spremni da to damo, da se tamo nešto radi, da tamo bude nešto smješteno, da se tamo opet zaposli neki mladi ljudi koji će raditi. Znači, evo, samo iznosim jednu od varijanti na što je spremna općina Busovača, ono što imamo u rukama da damo, da bi se nešto rešavalo. Ovako, mogu ja reći, mi smo tražili na razni način i pokušavali doći, pošto ja, moja obitelj ima zemljište, nećemo ovdje koristiti jer ne žive ovdje, odlučili smo da za taj dom. Građevinska nije još dobivena. Nacrt projekta je tu. Urađene su svi ovi postupci. Trebamo još samo dobiti da se to provede jedan kroz jedan. S obzirom malo na vremenski i moje, bila sam i bolesna i tako, to malo kasnije, ali ovaj tjedan će to biti gotovo. Ugovor je znači napravljen, zemljište je prenešeno na udrugu i udruga je vlasnik tog zemljišta. Nacrt projekta je znači tu, ja ću vam ga dati da vidite. Udruga se bavi isključivo pomaganjem najugroženijim i kroz svoj rad došli smo do nekakvih saznanja, vidjeli smo ljude kako žive u teškoj situaciji, nemaju nikoga, niko se o njima ne brinu, pomoć socijalna je 98 maraka mjesečno. I javlja se jedan problem kad ti ljudi oko, kad se nađu u situaciji da se neko doista treba brinuti o njima, njih bolnica zadržava do određenog, znači, trenutka dok ih ona može zadržati, ali u slučaju da njima treba krevet za nekog drugog pacijenta, ona njih otpušta. U zadnji navrata smo bili gdje su ljudi ležali, susjedi njihovi su iznijeli madrac ispod njih i ležali su na daska. Jednostavno njih nema ko presvući,
nema ih on nahraniti. Oni njima ostane. Mi imamo na svom popisu oko 50 takvih ljudi koji žive sami, koji su čak i mentalno nisu sposobni da se brinu, ali eto, oni još uvijek životare tako sami, neko ju da jest, neko ju mi im odnesemo hranu. Koliko je kvadrata taj broj koji ste predvidili? Pa neki oko 500 kvadrata. Kako sam sve da sam prova 500 kvadrata, to bi kuća bila jedna. To je jedna malo veća kuća. Koliko je bila 30, financijska sredstva? 30 kreveta, pa mi neki računamo neki oko milijon maraka da bi to sve, ali i unutra u rečeži pa tu. Dobro, to je to, tako. Jer ima još na vas ko... Razumije se. Ima još ko privrednika nešto možda. Dobro, ako nema još ovako resursom da vrijeme ide, vrlo mi je drago da sam došao s vama, da porazgovaramo. Nije Busovača jedina općina, jedino mjesto koje sam obišao, obišli smo gotovo cijelu, ja bih rekao, većim dijelom federaciju ali i Republiku Srpsku. S kojom intencijom? Prije svega, vi znate, ovaj premijer je jučer bio u Mostaru, da je za nas, za Hrvatsku je to ključno, ta stabilnost i prosperitet Bosne i Hercegovine je za nas vrlo važna i jučer poruka premijera je bila da će napraviti sve da i Europska unija i da Brzi Brisel zapravo shvati situaciju Bosne i Hercegovine i da Bosna i Hercegovina nije u situaciji kao većina europskih zemalja, tu je bio rat, to je više nacionalna država. Znači, jedno kompleksno pitanje čiji pristup rješavanju problema ne može biti isti kao što je negdje u nekakvim standardnim postupcima drugima. I zbog toga je Hrvatska vrlo angažirana i to po svim segmentima. I gospodarski, i socijalno, i kroz politiku povratka raseljenih i osoba i prognanih osoba, prema tome na svim frontovima smo vrlo aktivni i na, što je najbitnije, vrlo smo aktivni i upravo na tom da vas pripremimo da što prije uđe do Europsku uniju. Mislim da je to jedina alternativa za ovu zemlju, da uđe u Europsku uniju, da se ti standardi Europske unije zapravo apliciraju i onda će svi ljudi imati jednake šanse realizirati i sebe, i mladi, i tako dalje, da ne moraju odlaziti čim startaju u život, već moraju tražiti izlaz negdje drugi, a ne ostaju tu. Zato je sad, da se vratim ovdje, naša je, ima dva, tri načina kako možemo aktivirati tu suradnju. Prvo je gospodarstvo. Ja mislim da je ovo što ste vi načelnici rekli, vi morate napraviti jedan katalog onog što nudite investitor. Znači, vi morate sjest, reći, imate svoj urbanistički plan, imate te kapacitete koje ste rekli, ima vjerovatno ta dio slobodnog prostora će prerasti u neku gospodarsku zonu, industrijsku zonu, nešto i tako. Znači, morate prvo definirati šta želite u toj zoni. Jasno, koju vrstu aktivnosti gospodarske želite. To poljoprivredna, to poljoprivredno-prehrambena proizvodnja, to metalska industrija, to nešto što je u skladu sa tradicijom ovog područja i ono što ste imali do sada. Kad je u pitanju ovaj dio koji je slobodan, koji je zapravo zelena površina, onda to treba vidjeti na koji način, ne znam, pripremiti infrastrukturu, koje su benefiti koje općina, odnosno kanton, županija može pomoći da se to pripremi. Onda možemo pozvati investitora iz Hrvatske i ponuditi da se ovdje investira, ali oni moraju onda znati gdje dolaze. Moraju vidjeti uvjete, moraju vidjeti kakva će biti cijena, najma toga, moraju vidjeti šta vi želite i tako dalje. Tako, tek onda ih možemo povesti. Možemo ih pozvati ovako bez da smo pripremili šta želimo. Bilo bi dobro da se ovaj problem s kamenom, ja se tu apsolutno slažem s vama, neće se i ćemo mi podupirati ili da bilo kome da radi nešto mimo zakona. Mi smo legalisti, prema tome, ono što, ja se slažem s vama, ono što propisuje zakon, proceduru, ona se mora poštovati i kad se to tako napravi, onda neće biti problema, neće biti otvorenih pitanja, pa da, to je neko nešto dobio, to je neko nešto napravio ispod žita, ispod stola i tako dalje.
Prema tome, vama hvala, ja ću razgovarati sa federalnim ministrom, a razgovarati sad je problem. Ja sam inače imao već susrete i neke projekte smo dogovorili sa vašom županijom, s vašim kantonom, međutim ova situacija, vidite da se sad više ne zna ko je odgovor, ko nije, kako će to dalje reći. Tako da je to sad vrlo teško u ovakvoj situaciji pokretati bilo kakve ozbiljnije projekte, nekakve aktivnosti i tako dalje. Vidjet ćemo kako će to ići. Mi želimo da to bude sve mirno, da bude što mirnije, da se to stabilizira i da zapravo da se zasuče rukave i da se počne nešto raditi, da ti ljudi imaju posla. Ti ljudi imali posla, što ste vi rekli, ako ima omjer nezaposlenost, onda zaposlen je takav kakav je. Dok god netko nema posla, naravno da je nezadovoljan, da tomu trebamo napraviti što više da se to pokrene. Znači, tu sam bio vrlo predstavan. Kad budete imali taj katalog onog što nudite, bit ćemo u kontaktu, organizirat ćemo gospodarski forum, pozvat ćemo potencijalne ulagače, stojimo na raspolaganju, mislim da je tu i naš interes da se tu aktiviramo. Oko ovog projekta, ja mislim da ja se nadam da je taj projekt usuglašen sa općinom, da on ima perspektivu, da se tu ne pojave nekakvi problemi. I ićemo s tim prijedlogom prema, prije svega imamo dvije, tri institucije koje su zadužene u Hrvatskoj za to. To je prije svega ured gospođe Krstičević koji je zadužen za Hrvate izvan domovine, oni imaju određena sredstva za te stvari. Postoje još neki drugi fondovi na koje se možemo obratiti. Ićemo legalnim putem i tražiti pomoć. Kad budete imali tu dokumentaciju, ovo imate to već dovoljno, ali kad bude sve riješeno, onda ćemo se obratiti na te fondove. Moramo se obratiti jer sad je izvršen odabir projekata koji će se sufinancirati. Znači, ovo eventualno može doći u obzir iduće godine. Do tad mislim da je to i dobro da se sondira teren, da se naprave snimak stanja, da se vidi koliko je takvih ljudi koji bi treba socijalna pomoć i da se vidi u što se ulažu, pa kako će to funkcionirati i tako dalje. Ali mislim da je, ja gledam to s puno optimizma. Evo, ja sam, ne znam da sam vam odgovorio na sva pitanja, mi stojimo i dalje kad su pitanja ovi manji zahvati, mada smo se dogovorili da ćemo pokušati financirati, da više nećemo financirati i pomagati, ne znam, po par sto tisuća kuna ili ne znam, da se ide na veće, ozbiljnije projekte i kad nešto napravimo da to stvarno bude, da to budu projekti koji će biti moćni, snažni, koji će imati svoju poruku, svoju funkciju i tako dalje. Znači, ćemo, a to čini mi se da je upravo ovo. To je jedna vrsta hospicija koja inače ovdje ne postoji. Znači, ne znam jesam odgovorio na sva pitanja i na ono što ste vi, ako ima pitanja sad vi, na nas. Ja bih vam rekao kad je gospodarstvo, kad je privreda u pitanju, mi to što ste rekli imamo. Odlično, mi smo spremni sutra konkretno sjeti. Eto sad mi imamo, ali bilo ko da nam se javi šta mi to imamo, pobjede potrebno sam vrati naš, mi smo to spremni već imamo. Mi imamo strategiju razvoja koja je aktivna, koja je inovirana i tako dalje u kojoj ima. Ali ima, gledajte, šta je meni mislim. Mi možemo odmah sad, imamo svoju web stranicu. I mi ćemo da tu gospodarsku stranicu, ako ima, mi sad već možemo staviti na web stranicu zainteresiranim investitorima u Bosnu i Hercegovini. Općina Busovača nudi tri mogućnosti ulaganja. Prvi je taj, drugi je taj, treći je taj. Idemo odmah s njim. Pošaljite nam to, mi ćemo to sad našli. Kada je generalno to pitanje, želim vam reći još nešto. Došlo tako daleko negativno. Upravo zbog dezinformacija, mi imamo papire, mi imamo sve, nećete vjerovati. Dolazi mi predsjednik Islamske zajednice Republike Hrvatske kući i volim je radano dozvoditi. I šta ja radim, kažem, izvinite, vi tu ne razumijete. Ali šta je, želim vam samo reći da je ispolitizirano, čak prelazi i na neki drugi nivu, a ne samo na ovom. I zato ovo što kažete, kantonalno ministarstvo, ko će biti prisutan, ne znam, doće mještani iz Lokve. Jel vi možete, načelniče, ja ću vam ostaviti moj e-mail, možete mi samo na par, ne morate uopće, nije bitna forma.
samo da mi kažete po vama, prvi predlažem, ja, da se upravo stiša, da se vratimo na početak. Da se vratimo na početak i da mi sugerirate. Ja neću reći da je to vaš prijed, da mi sugerirate. Znači, predlažem. Sastanak na kojem bi, na razini kantonalnog ministarstva, za, to je ministarstvo okoliša i kasnije. Ja sad su privrede u našem kantonu. Odlično. Privrede, da se organizira jedan informativni sastanak na kojem bi trebali biti. A onda ću ja to, znate, sa ovog aspekta, tako da sad ja ne tražim, jer mogu od vas dobiti takve. To može biti običan papir bez ikakvih, znate. E, tako da ja znam da idem direktno i slažem se. Da to spustimo, vratimo na početak i idemo raditi kako. Vezano za vašu posjetu i naš razgovor, obješnjamo vam sve riječi. Dobro bi bilo da radimo. E, tako, upravo. Da li ima još kakvih pitanja, evo ja sam na raspolaganju, ali mislim da smo ovo dotakli ove ključne stvari. Pa mi bi vas ispred napretka možda upoznali gore na licu mjesta. E, dobro, pa ćemo da sve vidite kako. Evo možda ako dozvoljavate, možda budući da je moj resor, da li vi možda raspoložite informacije moći li krenuti izradu građevinskog materijala za mlade obitelji? Da, isto kad će krenuti, dakle pitanje što je bilo problem PDV-a, pa će to da je riješeno i sada bi trebala krenuti na koji će realizaciju. Ali to ja vas, on je, gospodin je zadužen u našoj ambasadi upravo za ta pitanja, pa vi možete biti, imate vi šta? Znači, bilo je vrijeme kad su ljudi stalno dolazili, zvali gospodina Željko i pitali, sad su i prestali pitati. Evo, znači, ovo je povod, ovo je posjeta, da sad mi... ovako, da ne bi vas, znate što gospodin, to treba slati, ja predlažem, da vi gospođo pošaljete gospodinu Peru spisak imena, da mi provjerimo, da ne lelujamo, da ponovno ne narod, da mi provjerimo. Je to sad to što mi govorimo? Ja mislim da je. A da se vidi da li su ti ljudi kojima je to odobreno i da li će to, a onda ćemo obavijestiti ljude da ne bi išli preda. Evo, može? Bele Poslanić, naša predsjednica vijeća poručuje vam jednu sliku. Zahvaljujem što ste to za koju općinu. Hvala. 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 Ja imam čast da vam u znak zahvalnosti za vašu posjetu poklonim ovu sliku. Na njoj je motiv stare Busovače i rad našeg akademskog slikara Duška Avramušića. Evo, nadamo se da će ova slika naći negdje mjesto, a inače, evo, ja ću napraviti sad malu propagandu akademskog slikara. Njegova posljednja večera se nalazi u Plodovoni, našeg kardinala u Sarajevu. Ako budete u prigodi, pogledajte. Eto, velika vam hvala. Hvala vam lijepo, nestamo da mi se strašno sviđa da je to apravo. Evo, to je motiv, znači... Hvala. Ako znači motiv, znači još uvijek. Hvala. Ulica u našoj časi.